Ognuno si dice. Oh, va nutri le re. Prvo isto će smađati, onda je dan pa došlo svim samo nevreme i to je vjetar, to je kaj da kamenje neko baca, svačate. To je bio užas, jednostavno, evo da, imam 80 i nešto godina majko, to se ne doživjelo, to se uopće nije doživjelo tu. Malo mene pogledajte. Jučer kad je to počelo i krenulo, to je tako pljuštalo da nije čovjek mogao uopće vani stajati. To su gruđe bile ko limun velike. I onda sam čak morao si lopatu na glavu staviti koliko je staklo, sve prštalo i ploče od pored i tako dalje. Staklo je sve ispod. Sve, toga nema. Sjećamo se mi, znači imamo mjere, to smo isto bila sastanka sa županijom, sa načelnikom. Tušek će organizirati savjetnike, kako bi bila pri pomoći zbog papira, do svega, nakon će se provjeriti, bit ćemo zajedno brzo. Vidješ je? Daj Bože. A gledajte, obnovljeno. Pa nam smo pošli s malom stvarom. Pa nije on krije. Gdje smo u grojci? Može. Da, ali nije on krije. Ne možemo krije. Na ovim objektu. To sad kad vidiš kako je to sve zdrobljeno, strgano, ovo staklo. A gdje je vlasnik gospodarstva? Vi ste vlasnik. Hvala Bogu. Tu je. Naš je tim Vojo Dušek, državni tajnik. Da. Brzina biti najveća.